Dobar vam večer, poštovani gledatelji u emisiji Klopka Slavonsko-brodske televizije. U večerašnjoj emisiji ugostili smo jake snage Brodsko-posavske policije, policajce koji uz svoj posao imaju i druga zanimanja, druge hobije koji ispunjavaju njihovo slobodno vrijeme i u tome su jako uspješni. Tako su s nama večeras Franjo Galić, načelnik postaje prometne policije Slavonski Brod. Dobro večer. S nama je i Zinko Kapetanić, načelnik policijske postaje Okučani. Dobro večer. S druge strane su nam Damir Holjevac, vođa grupe u interventnoj jedinici policijske uprave Brodsko-posavske. Dobro večer. I Krešimir Šimić, policijski službenik za odnose s javnošću policijske uprave Brodsko-posavske. Dobro večer. Dobro večer. Ja rekao sam u uvodu, svi vi imate zanimanja, odnosno hobije koji su postali i više od toga u svoje slobodno vrijeme. Evo, krenut ćemo od vas, gospodine Galić. Vi ste pisac poezije, pišete i basne, romane. Kako je došlo do toga? Kako je došlo? Pa prvi, dobro, ja pišem praktički oduvijek nešto. Ne znam, mislim da smo svi uvijek u nekom djetinjstvu pisali nešto, pokušavali, ako ništa drugo sastave u školi. Međutim, nekako, kad su moja djeca bila mala, znači sinovi su bili, ne znam, 2-3 godine, njima sam govorio pjesmice, izmišljao ih, tako da bude zanimljivo. I onda su oni išli u vrtić i onda su ih tete pitali odakle im to je moj tata i sve skupa i tako su mene u biti tete inicirale da prvu knjigu izdam. Onda je jednostavno, to je samo po sebi išlo dalje. Ne znam, svi imamo neki svoj svijet nečega. Kod mene vrlo lako se ubacim u svijet, ne znam, mašta i tako je nastala i knjiga prva, roman za djecu, gdje sam razmišljao o nekim stvarima i jednostavno mi to sjelo i to traje jedno vrijeme, čovjek živi u tome i to napiše i onda se to ljudima svidjelo i jednostavno se izda. A zadnji roman, praktički bio sam na mirovnoj misiji na Cipru i onda sam vidio hrpe stvari koje su poveznice između Hrvatske i Cipra. Između ostalih je bila Sveti Hilarion koji je kao živio kod Saftata jedno vrijeme, otišao na Cipar i umro i onda pomalo sam, sjela mi u glavi ideja za roman. I stvarno je roman napisan kao thriller, radnja, ne znam, šverc umjetnina i sve skupa povezano s Cipra i Hrvatske. Eto, tako. Znači, policijski posao došao kao inspiracija za... Policijski posao kao znanje, koje je lakše pisanje takvog romana. Vratimo se možda malo o ovim zbirkama pjesama i basni i tim romanima za djecu. Koliko je pisanje nekako bijeg, neću reći bijeg od posla, koji sigurno nije lak svakodnevni policijski posao, ali je li neki odušak da se možete izraziti kreativno, malo odmaknuti od toga svega što viđate na poslu, što sigurno nije lagano? Pa da, u svakom od tih poslova, znači, apsolutno ne mislim reći da je pisanje poezije lakše. Definitivno nije lakše. Međutim, pjesma, bilo koja, znači dječja, pišem pjesme za odrasle i sve, mislim što nisam nikad izdao. Međutim, pjesma je jedan zatvoreni krug koji relativno kratko traje. Znači, to je, bar kod mene tako ide. Znači, ideja, to nekako složiti u lijepe riječi koje će nekako sjest meni samom, pa možda i drugima, to relativno kratko traje. Znači, pjesma kod mene, pisanje pjesme traje dan, 2, 3. Nekad i vrlo kratko. I u tom razmišljanju o toj pjesmi, praktički ja sam u tom svijetu, koji je neki drugačiji svijet. I slično je i sa romanom, što puno duže traje, da puno likova, puno svega. I znači, čovjek mora u tom živjeti nekih, ne znam, mjesecima da bi to sve skupa bilo nekako logično i čitljivo, u biti razumljivo i meni i drugima koji bi to trebali pročitati. Nekako možda ne vežemo na prvu policiju i poeziju, pogotovo evo za djecu. Pa čujte, ima jedna stvar što, ne znam, možda evo kolega isto Kapetanić je ovdje, ja se nisam rodio kao policajac. Ovo druga stvar, to je jedna stvar, a druga stvar, tko kaže da policajci nisu isto tako emotivni ljudi, što mi radimo takav grup posao, jer ga moramo raditi, jer su neke regule, zakonske norme takve kakve jesu. Mi ne možemo biti liberalni u nekim stvarima koje je zakon propisao. Međutim, imamo svoj svijet koji je takav kakav je. Nekoga ispunjava
kuglanjem, netko pecanjem, netko pisanjem poezije. Mislim, to je, svi mi imamo neki svoj, da tako kažem, privatni, osobni svijet koji ja recimo ne volim baš puno ljudi puštati u taj moj svijet kad sam u njemu. Znači ono što izađe javno, to je to. To je knjiga koja je napisana taka kak je i ne znam, možda tražim neko odobravanje javnosti o tom radu i srećom sam ga dobio. Do sad bar je bilo tako, ali kažem, onaj svoj svijet koji proživljavam svaki dan i svako od nas proživljava, to je nešto što mi imamo, svako od nas ima. Da, gospodin Kapetanić, vi ste isto pisac poezije. Kako je došlo do toga? Isto ste vjerojatno počeli rano pisati. Kako je Franjo rekao da se nije rodio kao policajac, pa bi ja rekao da sam se rodio kao pjesnik. Hoću reći da jednostavno to je nešto u vama što vi ne očekujete i ne tražite, to se dogodi. Moj otac je bio učitelj, tako da smo mi uvijek imali u kući veliku biblioteku, imali smo jako puno knjiga. I ja sam kao dječak čitao dosta i u osnovnoj i srednjoj školi. I tu se pojavila jedna želja da ja probam to napisati kao neki od tih pisaca. I onda sam se okušao prvo kao osmoškolac, onda kao srednjoškolac. Sa 18 godina su me prepoznali kao neki talenat i objavio sam prvu zbirku koja se zvala Dječak u zabludi. Tad sam se dosta javljao na razna natjecanja, dobivao sam priznanje i nagrade, objavljivao sam u zbornicima, dobio sam za kratku priču tada na razini ex-Jugoslavije isto jednu nagradu. I kad sam postao student, onda sam se bavio tim intenzivno u Zagrebu, bavio sam se glumom i pisanjem. I za vrijeme Domovinskog rata sam to prekinuo, znači došlo je do jedne praznine koja je trajala 35 godina i sad se pojavila druga zbirka koja se zove U šutnji pjevam. Nedavno ste nju objavili, sad ste nekako u procesu promoviranja te zbirke. Tako je, da. Evo, u izdanju Matice Hrvatske, Ogranak Nova Gradiška, je izišla ova zbirka. Imali smo promociju u sjedištu Matice u Zagrebu, imali smo nedavno promociju u Novoj Gradiški u hotelu Kralj Tomislav i sad 15.3. će biti promocija u našoj gradskoj knjižnici u Slavonskom Brodu. Da, i brodska publika će imati... Odmah ću iskoristiti priliku da pozovem publiku da dođe na tu promociju. Evo, kako dolazi zapravo do pisanja neke pjesme, odakle vučete inspiraciju? Pa inspiracija je nešto što čovjek ne očekuje da će se dogoditi, što znači da možete imati mjesecima jednu prazninu, da ništa ne pišete, a onda se to dogodi jednostavno. Želite nešto obilježiti, jedan trenutak. Nekoga obilježi fotografijom, nekoga obilježi pjesmom, notama, a nekoga obilježi riječima. Kako reagiraju ljudi kada čuju da pišete poeziju, a s obzirom da znaju na vaš posao? Evo, moji kolege, osim Franje i tako, par u policiji nisu znali da se ja tim bavim. Ali sad je u zadnje vrijeme to intenzivno zbog tih promocija, pa su većinom svi saznali. Ali moji prijatelji su znali da se ja tim bavim. Na YouTube imam kanal na kojem govorim druge pjesnike. Znači, čitavo vrijeme dok nisam pisao, bavio sam se afirmacijom poezije. To su pjesnici naši poznati hrvatski pjesnici, svjetski pjesnici i tako dalje. Ali kao policajac, evo, znali su me pitati kako to pišu policajci poeziju. A policajac je kao vojnik. A imate puno naših generala, evo, general Ton iz našeg rata domovinskog, imate Petra Preradovića koji je bio general, imate u Rusiji Simonova, imate Charles Bukowski u Americi, to su sve bili vojnici, isto kao da su bili policajci. Jel? I uspješno pisali. Pjesnici. S jedne strane imamo pisce, s druge strane imamo sportaše, policajce. Gospodine Holjovac, vi ste jedan od onih koji ste svoje cijelo nekako srednjoškolsko razdoblje obrazovanje proveli u Policijskoj akademiji. Možete li reći, sjećate li se početaka u policiji, jeste li oduvijek bili privrženi sportu? Pa ne, nisam oduvijek bio privržen sportu. Kao polaznik Policijske akademije pridružio sam se atletskom timu Policijske akademije i trčao sam utrke od 5 i 10 km, razne krosove po Sljemenu, po Maksimiru, bacao sam kuglu, koplje i to prilično uspješno. Po završetku Policijske akademije dolazim u Slavonski Brod gdje se pridružujem
postrojbi specijalne policije Šimin, Anđeli, Pakla. I uglavnom tad prestaje taj dio bavljenja sportom. Ali kreće ovaj jedan vojni drill, razne vježbe snage, hodnje pod opterećenjem, trčanja pod opterećenjem. I to se nastalo, pošto je bio rat u Hrvatskoj još uvijek, to se nastalo kroz taj vid treninga. Evo, sigurno je dobro, odnosno poželjno biti u boljoj fizičkoj spremi, s obzirom da ste vođa grupe interventne policije. Tako, da. Već duži niz godina se bavite biciklizmom. Kako je krenulo s tim? Pa biciklizam je krenio, počeo sam se debljati, da budem iskren. I volim puno jest. I onda je to bio jedan vid kompenzacije. Idem danas sjest na bicikli, odvesti 50-100 km, potrošiti 2000 kalorija, pa ću navečer moći sjest i pojesti večeru ko čovjek, jel tako? Neću se u ničem suspregivati. Vozim te ultramaratone, Vukovar, Dubrovnik. Sudjelovao sam već na 3. To je prilično zahtjevna utrka, u stvari nije utrka, nego je vožnja. Vozi se 6 dana, otprilike svaki dan oko 200 km. Ujutro se sjedne u 6 sati na bicikli i vozi se dokle god je dan, do 9-10 sati navečer. Kako te duge vožnje nekako utječu na vas psihološki? Daju nekog oduška s obzirom na posao kojim se bavite svakodnevno? Pa da, dobro ste rekli, da. Tu imam jedan filter, jedan odušak, gdje se naskupljeni stres, tu ispraznim se kroz biciklizam. Da, gospodine Šimić, vi isto ste ultramaratonac, ali u trčanju. Koliko dugo se bavite trčanjem i pomaže li vam to nekako u svakodnevnom životu i radu? Pa ja se bavim trčanjem već nekih 17 godina i trčanje je isto jedan vid mog zatvorenog svijeta. Ja uvijek volim reći da čovjek kad ode na trčanje da je to jedini trenutak u danu kada se najbolje upoznate sami sa sobom i jednostavno u tome svijetu razmišljate o svemu. Iz osobnog iskustva mogu reći da puno toga, puno nekakvih raznih ideja koje sam i realizirao tokom svoga života su se upravo rađale za vrijeme trčanja. Jer jednostavno to je jedan kolosijek gdje ja se bavim trčanjem ultramaratona, jednim pravocrtnim trčanjem gdje jednostavno razmišljam o svemu onome što me okružuje, što želim sutra napraviti, koje su moje daljnje ideje u životu, što bih volio postići. I onda kroz to trčanje, druženje sami sa sobom su se stvarno i rađale jedne prekrasne ideje koje sam uspio i realizirati. I tako da je trčanje isto jedan poseban svijet. Evo, koliko se uspijevate pripremati s obzirom na sve obaveze koje imate u policiji? Pa 17 godina bavljenja trčanjem je jako jedan dugi vremenski period gdje jednostavno trčanje postalo dio moje svakodnevice. I kada čovjek se bavi nekakvoj poluprofesionalnoj ili profesionalnoj razini trčanjem, to zahtjeva puno vremena, ali i zahtjeva svakodnevno treniranje. A postoji drugi jedan način trčanja, rekreativno trčanje koje jednostavno vi prilagođavate vrijeme bavljenja sportom svojim svakodnevnim obavezama. Ja dok sam bio srednja škola, dok sam bio u Zagrebu na fakultetu, dok nisam bio oženjen, nisam imao dijete, ja sam jednostavno mogao živjeti u tome nekakvom poluprofesionalnom i profesionalnom svijetu trčanja, ali naravno kako odmaknu godine i promijene vam se prioriteti u životu, vi onda prilagodite. Ja sam sad u jednoj toj fazi rekreativnog trčanja koje prilagođavam svome slobodnom vremenu koliko ga imam u danu upored sa svojim obvezama. Evo, kada kažemo ultramaraton, što to znači? Pa ultramaraton to su sve one utrke duže od 50 km. Znači, imamo već super maraton, imamo 61 km ultramaraton Zagreb-Čazma, gdje uvijek volimo govoriti to je ultramaraton, nije zbog te svoje nekakve dužine, iako on još službeno ulazi u kategoriju supermaraton. A ultramaraton su utrke 100 km, 200, 350 km, imamo čak u svijetu i utrke na 500 km, tako da su to sve uglavnom dužine iznad 100 km, a također imamo i satne ultramaratone gdje se trči na sate. Znači imamo 12 sati, 24 sata, pa čak i ultramaraton na 48 sati, onim najekstremnijim
trkačkim disciplinama. Koji su neki vaši možda taj najekstremniji koji ste otrčali? Pa ja sam otrčao, super utrka je bila Forrest Gump koja se održavala duži niz godina u Hrvatskoj. To je utrka gdje ujutro u 9 sati krenete trčati i trčite do 21 sat na večer. Znači nekih 12 sati trčite, tko više pretrči taj pobjednik. Evo, to je onako jedna zanimljiva utrka. Onako, već 7 godina sam dio ultramaratona Zagreb-Vukovar i to je onako jedna finalna utrka, jedna moja nekakva finalna trkačka izvedba svake godine gdje u listopadu trčimo taj ultramaraton dug 350 km. On, naravno, jednom su me pitali mogu li takav jedan ultramaraton istrčati, na primjer, u Sloveniji, Austriji. Ja ne mogu dati odgovor na to pitanje jer sami taj ultramaraton Zagreb-Vukovar je usko povezan sa hrvatskim braniteljima, sa žrtvom podnešenom koji hrvatski narod podnio u Domovinskom ratu. Tako da je to jedan pijetet prema toj žrtvi i odavanje počasti svim hrvatskim braniteljima, tako da je to jedan onaj motiv, glavni udarni motiv koji me nosi na tom ultramaratonu. Tako da ne mogu govoriti samo da se tu radi o potpuno profesionalnoj jednoj utrci, nego je to više i osobnog tipa. Evo, spomenuo je gospodin Šimić Domovinski rat. Vjerojatno svima vama je nekako to bio jedan od razloga zašto ući u policiju, zašto postati policajac. Definitivno je. Znam i za mene, za kolegu Kapetanića i kolegu Koljevca, mi smo ta generacija koja smo praktički odmah ponijeli taj dio. To je nešto što je godine koje su prošle kao u transu, u jednom zanosu, u jednom pamćenju trenutaka koje poslije toga nikad ne bi zapamtili. Znači sad zadnjih, 7-8 godina malo nas se sjeća bilo čega. Pamtimo stvarno upečatije stvari. Tad svi mi se sjećamo gdje je tko bio, kad je bio, šta se dogodilo. Jednostavno je prošlo u jednom euforiji nečega velikog. I to je jedno razdoblje života, bez obzira na sve teškoće koje je meni ostalo u sjećanju i uvijek će ostati. Mislim da je tako svima koji su bili sudionici toga. Jednostavno, pamtimo sve trenutke i bilo je ružnih i teških i stvarno i kolege su nam stradali i svašta nešto. Međutim, jednostavno, to je nešto što je možda obilježilo sve nas koji smo to prošli za cijeli život. Počeli ste malo aktivnije pisati zapravo nakon Domovinskog rata. Koliko je pomoglo to pisanje u rješavanju nekih ostataka rata? Pa vjerojatno je. Jer baš to što sam rekao, povlačenje u taj neki svoj svijet, zatvaranje, svi smo mi koji smo prošli rat, kaže PTSP. Teško da netko tko je prošao takve traume kakve su mi prošli, neki od nas više, koji su bili u nekim postrojbama, koji su bile više uključene, međutim svi su prošli, koji su bili ovdje, teško da nema neke posljedice. Jer sad, koja je to razina koja bi došla do toga da bi rekli da taj čovjek ima PTSP, on više nije za društvo općenito. Međutim, mislim da gotovo sigurno da je taj dio povlačenja, znači hobija, ne samo pisanja, i bilo kojeg, rezanje voća, bilo šta. Znači čovjek traži neki svoj mir u nečemu. Ja sam ga našao u pisanju u to vrijeme pjesama. Da, gospodine Kapetanić, vi isto rekli ste, bili ste uvijek pisac, ali niste bili uvijek policajac. Kako ste se odlučili ući u policiju? Pa, početak Domovinskog rata je bio za nas, barem za mene, ali evo i za kolege, jedna spremnost da se priključimo ili vojsci ili policiji. Ali nekako me je taj put doveo u policiju, a ne u vojsku. I ostao sam policajac do današnjeg dana. Evo, nisam odlazio iz te službe, iako je bilo prilika otići negdje drugdje raditi, bilo je ponuda za neka druga radna mjesta. Ja sam, za razliku od kolege, prestao pisati poslije Domovinskog rata. Znači, na svakoga događaju u društvu djeluju drugačije. Rekao bih tako. Međutim, ipak sam ostao u toj duhovnoj kondiciji
kroz interpretacije drugih pjesnika. A onda sam uspio na kraju evo ipak skupiti nekako tih pjesmica pa objaviti drugu zbirku. Ja kažem, nije nužno nikad objaviti knjigu. Bitno je samo da to nosite u sebi i da to radite. Da pišete. Što vas je inspiriralo za taj povratak? Pa ovako, malo je bilo pritisaka na mene, pa hoćeš Zrinko već jednom objaviti tu knjigu. Tako da sam ja, evo profesorica Bagarić koja je radila predgovor za zbirku, pjesnik Kišević je radio pogovor, komentar za zbirku. Ona je isto utjecala na to da konačno to skupim i da krenemo. Puno smo toga izbacili, puno smo toga reducirali, napravili jednu solidnu knjigu, vjerujem. U stvari, to čitatelji moraju reći. Da. O čemu govori, koja je neka zajednička misao koja ide kroz ovu zbirku pjesama U šutnji pjevam? Pa ovako, reći ću vam ukratko. Evo vidite, ova zbirka je, po čemu je drugačija od drugih zbirki pjesama. Danas jako puno, ja kažem, više ljudi pišu nego što čitaju poeziju. Ona se razlikuje u tome što ima ovdje jedan promotivni CD na kojemu se nalazi 12 pjesama iz zbirke. Tek kad slušate interpretaciju tih pjesama koje ja pišem, onda dobivate kompletan doživljaj. Znači, jako je teško izdvojiti to kao pjesmu kao cjelinu bez interpretacije. Hoću reći da je to jedan novi multimedijski pristup poeziji. A u današnje vrijeme mislim da će biti sve više ljudi koji će to raditi. Meni je, evo, sticajem okolnosti priroda dala to da imam takvu lijepu boju glasa i da pišem, pa sam to uklopio sve u jedno. Sama nit vodilja je u toj zbirci ima jedna pjesma Dijete u meni, a ona upravo govori o tome da čovjek u današnje vrijeme, odrastao čovjek, treba zadržati u sebi sve više, što više onoga dječjeg. Mislim, kad bi to uspjeli, kad bi to naši državnici, političari, svi ostali uspjeli zadržati u sebi, da bi svijet bio puno bolji. Još je davno rekao i Tin Ujević, i kad nema našeg duha među nama jednog sveca, treba je bez bijela ruha biti djeca, biti djeca. Pa sam ja to prenio ovdje, znači, u ovu knjigu. Gospodin Galić, dječje je isto i u vašem dijelu. Davno sam bio dječak, ali sada sam siguran da svijet treba gledati dječjim očima. Da sam dovežen na kolegu. Znači, tu se prilično slažemo. Znači, riječ je o mojoj knjizi koja nema veze, pisana davno prije nego ova, međutim, slična je ta misao vodilja. Znači, je li to nešto iskreno i ono istinsko, nešto što se može pronaći u tim dječjim dijelima? Dijelima namijenjenim djeci. Da, to što je mene utješalo, znači, djeca su iskreni. Djeca, znači baš mala djeca, nemaju zavisti, zlobe, mržnje. Oni nemaju ono što nas. Mi kad pričamo, u svakom govoru uvijek razmišljamo šta će biti poslije. Šta on s tim mislio reći. Dijete kaže iskreno. Ono kaže to što je. Ono živi danas. Znači, ono stvarno živi carpe diem. Ono uopće ne razmišlja da je jučer prošlo, da sutra će možda biti ili neće. Ono to uopće ne razmišlja o tom. Ono živi za danas i konkretna pitanja zahtijevaju konkretne odgovore. Djeca i definitivno mrze ono zato. Zašto? Sa djecom jedan opuštajući svijet, razgovor opuštajući. Sad, taj dio koji mi izgubimo tijekom života, možda neki od nas zadrže kroz ovo o čemu je kolega pričao. Je li možda s obzirom što se policajci nagledaju kroz svoj posao, sigurno teške prizore i teške situacije, potrebno možda više, možda ne samo policiji, možda i liječnicima, vatrogascima, ljudima koji se susreću sa drugim ljudima, civilima u najgorim možda situacijama, potrebno neki takav kreativan ili fizički odušak da bi se mogli nositi s onim što svakodnevno susreću se u poslu. Pa možda je, ali ta naša impresija koju mi praktički u tom dijelu je to ekspresija nečega, ne ovisi o tom što je čovjek policajac ili liječnik i što ima težak posao. Netko to ima u sebi. Jednostavno, netko to zna lijepo sročiti. Da to bude čitljivo, da bude na neki način interesantno. Da, evo tu ste sad otvorili bili zbirku pjesmi i basnu Manje od mrava. Kako je došlo do toga? Manje trave. Manje trave. Da, manje trave. Pogledajte, ja imam i sad imam možda, ne znam, nekoliko stotina još neobjavljenih pjesama za djecu.
I onda kad sam vrtio to, čitao, shvatio da imam, ne znam, 50-ak i više pjesama koje su isključivo o travi, znači o cvijeću, o kukcima, o svemu ono što bude u travi. I čak i basne. I onda, ne znam, kako je došlo do toga, ali u biti sam to sve složio zajedno, što kaže kolega, skupio sve skupa i vidio da to može. Jednostavno tako je nastala ta pjesma. Znači, izvukao sam iz svog opusa pjesme koje se daju primijeniti baš za to, manje o travi. Znači, u toj knjizi su sve pjesme o onome što ima u travi. Vozite, odnosno ultramaraton, koliko se uspijete pripremati za takav jedan zahtjevan pothvat, koliko vam policijski posao to dozvoljava? Pogotovo ako su riječ noćne smjene i drugačiji uvjeti rada. Da. Pa moram reći da sam se dosad već navikao na taj način rada, rad u smjenama. U osnovi, nakon noćne smjene ne treniram. Taj dan je predodređen za odmor, za skupljanje snage za sljedeće treninge. Koliko su učestali ti treninzi? Pa treninzi su recimo 6 puta u tjednu. Nekad imaju dnevno i po 2 treninga. Da, pošto trenam i plivanje, i trčanje, i biciklizam, u jednom danu znaju biti sva 3 treninga. Da, koliko je to teško kombinirati nekako s poslom? Pa mogu reći da rukovoditelj na poslu imaju sluha za taj moj hobi i kad god je moguće izađu mi susret i u biti sve je stvar dogovora. Kod vas vjerojatno isto nije lako se pripremati za tako duge trke. Pa da, ultramaraton zahtjeva jako dugi trenažni proces, jako puno kilometara. Evo jedna onako čisto informacija, na primjer za tako jedan ultramaraton koji dolazi u listopadu gdje se trči 350 km kroz 5 dana, 5 etapa. Ja moram početi s pripremama negdje u svibnju i od svibnja do kraja rujna mjesečno se radi od 500 do 700 km kroz trenažni proces. To su isto svakodnevni treninzi, ustajanje ujutro, popodne i onako kad ljudi kažu vrijeme prolazi, mi samo prolazimo, mi starimo to vrijeme, uvijek je svaki dan je isto. I mi moramo svaki dan sebe prilagoditi tome vremenu. I evo, ujutro ako radim jutarnju smjenu, ustaću prije posla ću odraditi nekakav trening, u večernjim satima ću odraditi, uvijek u danu moram imati nešto, cilj, taj ultramaraton koji planiram trčati ili bilo koja utrka je ono nešto finalno, vrh piramide što ja moram realizirati. Evo, ta misao mene nosi onda kroz sve te mjesece priprema i ne stignem razmišljati ili imati nekakve kalkulacije, ići danas na trening ili ne. Jer znam da ću onda zbog mojih kalkulacija trpjeti realizacija te utrke. Kako se mentalno pripremate za takve duge utrke? Pa pri samom trčanju kao fizičkoj aktivnosti, mentalna strana mene kao osobe i kroz razgovor sa svojim kolegama trkačima jednostavno dolazi spontano. Ja uvijek volim onako kad kažem potrči sebi u susret. Evo, to je onako jedna misao koju svatko doživi, na primjer ako prema Polijskoj cesti. Vi, priroda i vaše misli. I to u nijednom trenutku vi sebe ne možete dovesti u tu situaciju da ćete se uznemiriti, da ćete postati nervozni ili slično. To je jednostavno ta jedna terapija, ta priroda, fizička kretnja i druženje sa samim sobom je jednostavno dovede vas do to da mentalno i misaono više ojačate. Evo, vi ste isto, kažem, dio tog ultramaraton svijeta, na biciklu možda malo drugačije, ali ipak treba jedna zavidna i psihološka, mentalna snaga da bi se to izdržalo. Jasno, da. Bitna je snaga mentalna, pogotovo, da. Trebate cijeli dan izdržati na biciklu, biti fokusirani na cestu, nekad je promet gust, jak, morate paziti na sudionike u prometu. Imao sam recimo i nezgodu, baš zato što nisam bio fokusiran na promet. Da sam bio fokusiran, moglo se izbjeći. Da, koliko vaš posao utječe da budete pripremniji za ultramaraton, a koliko ultramaraton i ti treninzi pomažu da budete fokusiraniji na pa svom poslu? Te dvije stvari su povezane, svakako da jesu, da. Ipak je riječ o internetnoj policiji. Tako je, da. U jednom i u drugom se traži izdržljivost. A to imam, da.
Da. I vi ste isto bili u dio interventne policije. Da, bio sam dio, evo, kolega Holjevac je bio meni vođa grupe, bio sam u njegovoj grupi i evo, jednostavno kada sam došao iz granične policije u interventnu, nastavio sam se baviti sportom, jer sam vidio da je to na nekakav način i opis toga radnog mjesta, da uvijek moram biti u dobroj fizičkoj kondiciji i dobro fizički pripremljen. Danas možda nekakvo nespojivo da iz interventne radim na mjestu policijskog službenika za odnose s javnošću, ali evo, to je isto jedan dio posla koji traži fokusiranost i nekakvu koncentraciju na 24 sata dnevno, jer mi nikada ne znamo kakva ugroza u kojem trenutku se može dogoditi, gdje sam ja taj, uz našu čuvenu Kastogorinsku Katu Nujić, istoreniji dio naše policijske uprave koji će komunicirati sa 7. silom. Uvijek pazeći na sve zakonske propise, mi moramo uvijek biti fokusirani. Naravno da tu je isto mora biti kako kondicija uma, tako i fizička kondicija. I evo, sport u svakom slučaju po meni pomaže nam u našem svakodnevnom življenju. Daje disciplinu. Ali vam se imate možda više vremena za trčanje, s obzirom na novu poziciju? Pa evo sad, ja dolazim iz tog jednog mlađeg svijeta koji je ušao u policijski sustav i evo, raste uz starije kolege i nekako me odgajaju u tome policijskom svijetu. Dva različita posla, dva različita opisa radnog mjesta. Interventna policija radi u turnusima, radimo po danu, radimo po noći, pa smo onda malo slobodni, pa opet radimo. Sada sam ušao u jedan način rada gdje svakodnevno radimo dnevne smjene, ali naravno u početku je to malo bio šok za organizam. Organizam se na sve navikne, ali bih rekao da sad imam više vremena. Zato što upravo ona priča da sam ostao samo čovjek koji će se biti fokusiran samo na trčanje, rekao bih da ima manje vremena. Ali ovako kada se promijene ti nekakvi životni prioriteti i postanete obiteljski čovjek, uvijek se nađe sada, znam da u večernjim satima imam svojih sat i pol vremena gdje ću se moći baviti rekreacijom. Evo, gospodine Holjevac, vi također obiteljski ste čovjek, kako to kombinirate, kako vaša obitelj prihvaća, odnosno živi s tim da se intenzivno bavite sportom? Jesu li oni uključeni u neke sportske aktivnosti? Pa je, da. Moja supruga isto zajedno sa mnom sve to radi. Velika mi je podrška. Djeca su mi, sin je u kajak klubu Olimpik, kćer trči u školi trčanja. Prije je bilo teško dok su djeca bila manja, uvijek je neko morao biti s djecom kod kuće, pa smo na smjeni. Malo supruga trči, malo ja trčim, malo ona vozi bicikli, malo ja vozim bicikli, no sad kako su oni odrasli, imamo vremena za sebe, sad je puno lakše. Puno lakše sve to iskombinirati. Tako je, da. Evo, mi ćemo malo stati nakratko s emisijom. Vrijeme je za reklame, brzo se vraćamo u studio. Dobrodošli natrag u emisiju Klopka. Tema i dalje je, za one koji se tek uključuju, su slavonsko-brodski, odnosno brodsko-posavski policajci koji imaju zanimljive živote i hobije izvan policijskog posla. Gospodine Galić, pričali smo nešto malo prije o poeziji, ali spomenuli smo u početku emisije da pišete i romane. Prvi roman koji ste izdali 2007. zvao se Tvrđava, to je bio roman za djecu. Poveznica s Slavonskim Brodom je, mislim, očita, potpuno jasno. Mislim da je to jedini, tad je bar bio, sad da li je međuno stanje drugačije, ali jedini roman gdje se za djecu, gdje se eksplicitno spominje Slavonski Brod. Svim znamo za Hlapića, međutim nigdje i dalje se vode sporovi da li je to u Ogulin ili Slavonski Brod. Međutim, kažem, ovdje se eksplicitno govori o Slavonskom Brodu, o Tvrđavi, o sve skupa i roman je za djecu taj i znanstveno fantastični i povijesni, znači sve činjenice, sve godine, svi likovi koji su tad u to vrijeme živjeli u Brodu, jesu živjeli u Brodu, postoji. Čak i neki ugostiteljski objekti, naziv ulica, sve isto kao što je bilo tad, 1878. godine. Evo malo možda radnju. A sad je u to uklopljena radnja koja praktički povezuje sadašnje vrijeme, u stvari tadašnje vrijeme, 2007. sa tim jedan zaplet
koju možemo preporučiti? Da, definitivno. Knjiga je zanimljiva, bilo je puno. Kaže, meni je, kad sam napisao knjigu, meni je supruga moja i djeca su mi podrška bili definitivno. I ona kad je pročitala knjigu, njoj sam kao vjerovao i ona je jedina osoba koja će im u lice reći da nemoj više, nema smisla, mislim stvarno. I rekla mi je nešto potpuno drugačije i stvarno i kasnije tko je god čitao knjigu rekao da je knjiga, mislim, bez obzira što je dječja, ali i zanimljive i odrasle. To se dobro zanimljivo ste rekli, nema previše Slavonskog Broda u nekakvoj fikciji danas. Ili već dugo vremena? Mogu reći, i u Epidaurusu, znači u romanu za odraslu, u triloru, isto tako se dio radnja događa u Brodu. I spominju se i ulice, i ugostiteljski objekti, i potpuno jasno, Slavonski Brod, to je to. Kako djeca reagiraju kada pročitaju tako nešto, da se u njihovom gradu nešto događa? U jednom izmišljenom svijetu, recimo. Da, imam ovdje jedan, moram ga spomenuti, bez obzira možda bude krivo shvaćeno, ali prezimenjak od kolege iz Sibinja, znači dječak koji je čitao tu tvrđavu, bio oduševljen. I ja sam napisao i drugi dio te knjige i njemu sam dao, taj dečko je sad već nekih, ne znam, stariji, nije više ta. Kaže, ovo je još bolje. Nisam izdao jer više, kažem, to je, imam problem malog tržišta. Knjiga je neisplativa. Knjiga je, kod nas je skup hobi. Jednostavno, to je nešto što teško se može očekivati da ćete i vratiti uloženo. Znači, ne pričam o trudu svom, to je moj hobi, sad ne volim raditi. Međutim, problem je u čisto financijski prirodi. Znači, ako čovjek mora dati, ne znam, nekoliko tisuća kuna da bi izdao knjigu, a ne može dobiti ništa nazad, onda je to skup hobi. Onda je to skuplji hobi od lova. Da, nije danas lako biti pisac u Hrvatskoj. Da, mislim, to je sad jedan hobi koji, kažem, ja mogu pisati, što kaže kolega, ja pišem uvijek. To je meni, ne znam, nešto što radim. Ali ne moram izdavati. To je. Koliko je inspirativno mladima koji čitaju vaša djela kad vide da neka osoba s autoritetom i jednom ozbiljnom profesijom može raditi tako dvije, rećemo, možda različite stvari? Sad, ne znam, trebalo bi provesti jedno statističko istraživanje u toj populaciji. Ne znam uopće koliko mladi, znači pod pojmom mladi mislim stariji tineđeri ili mlade osobe, koliko uopće čitaju. Jer znam ljudi koji su pročitali, jer od mladih osoba koji prije svega me ne poznaju, pa su zato i pročitali. Međutim, koliko stvarno ovako općenita populacija, ne znam, stvarno ne znam, ne mogu reći. I kako bi reagirali na to, teško mi reći. Kažem, jesam li ja za njih autoritet ili nisam, ili osoba koja zavrijeđuje pažnju njihovu, ne znam. To je teško reći. Gospodine Kapetanić, vi spomenuli ste sami, ste interpretator i to vas je godinama nekako držalo u tom svijetu poezije. Što čini dobru interpretaciju neke pjesme? Što čini? Pa prije svega potrebno ima dobru dikciju i ugodan glas. I to je to. Ja sam učio govoriti poeziju od srednje škole, negdje slušajući glumca Zlatka Crnkovića. Imao sam ga kasnije priliku upoznati, surađivati s njim. I tako sam i počeo. U srednjoj školi s vremenom na razglasu su objavljivali moje prve interpretacije poezije. Od Pavla Nerude, od Jesenjina, od tih popularnih pjesnika koje svi vole i poznaju. Pogotovo u toj dobi. Da, u toj dobi, da. Što nekako možda vaše interpretacije izdvaja? Pa recimo Ujevića volim govoriti i uglavnom ljudima se to sviđa. Ono što mi se događa, to je da često dobivam na mom YouTube kanalu, pa čak susretnem ljude i vani, znači u životu, koji mi se obrate i kažu zbog vas smo počeli slušati i voljeti poeziju. A to je stvar interpretacije. Ako vi prenesete ono što je u pjesmi, date pjesmi dušu, onda je to nešto dobro. Znači, to je ono što čovjeka ponuka da on dalje sluša. Da, spomenuli ste YouTube kanal. Kako ste se odlučili na to? Pa odlučio sam se tako što je jedna osoba iz Amerike, možda našeg porijekla, vjerojatno, koju nisam nikad upoznao, stavila nekoliko mojih pjesama na YouTube kanal
i tim pjesmama je počela naglo rast gledanost. Tako da sad recimo jedna pjesma ima oko 500.000 pogleda i oko blizu 2.000 lajkova. I kad sam ja to vidio da bez mojih autorskih prava, znači nema nigdje da to ja govorim, nigdje zabilježeno, onda sam ja odlučio da ja sam počnem stavljati svoju poeziju. Jer jedno vrijeme sam radio na radio postaji, imao sam nekad i svoje emisije na radio postaji, onda poslije toga, kad sam već počeo raditi u policiji, pod pseudonimom sam 2 godine imao svako jutro jedna mala emisija u kojoj je išla jedna pjesma. I te pjesme su prebačene kasnije digitalno, našli su se na internetu i počeli su od toga praviti spotove na YouTube. Znači, da malo zaštitim to, počeo sam sam, otvorio sam svoj kanal i počeo sam sam to raditi. Reakcije? Reakcije su jako dobre. Evo, samo što kažem, mi smo ipak amateri, pa ne možemo očekivati, a poezija je nešto u Hrvatskoj što se ne sluša toliko, nije popularno. Nećete preko noći imati milijunski pogled kao neka pjevačica popularna i tako dalje. Znači, to je rezervirano je za izabrane, ali mogu vam reći da uvijek ima u svakom vremenu ljudi koji vole poeziju. Evo, s jedne strane ponovo pisci, s druge strane policija, odnosno sportaši. Gospodin Holjevac, vi osim samog ultramaratona, to su i triatloni. Koliko je teže pripremati za jednu takvu kombinaciju 3 različita sporta na jedne dosta zahtjevne dionice? Pa dobro, ta moja priča oko triatlona još nije ispričana priča. Ja u biti samo treniram za triatlon, ali još igrom okolnosti nisam nastupio niti na jednom. Prošle godine sam se prijavio na triatlon, ali zbog ultramaratona koji je završio dan ranije, imao sam ozljedu stopala, nagnječio sam stopalo i nisam mogao taj dan, iako sam bio prijavljen i dobio startni paket i sve, nisam jednostavno, ali moja supruga je. Supruga je i ona je, to je bio njen prvi triatlon i u konkurenciji žena je bila 4. Tako da je taj njen uspjeh i nekako i moj uspjeh, jel? A svakako da je teško da imam puno kila. Vozim, osim tih, sad ću vam pričati učestvujem u biciklističkim utrkama. I onda na toj utrci na startu, pošto imam preko 130 kila, ja sam teži od svih tih sudionika za jedno 50-60 kila. Ali na kraju utrke ne budem među zadnjima, budem onako sredina, jel? Onda se oni čude kako ovaj veliki tu. Da, visok ste. Da, visok, da. 130 kila, 1,90 m, da, nije baš prkosim fizici. Ali može se. Može se, da. Evo, vi ste spomenuli smo prije pauze, prešli ste prošle godine na tu poziciju policijskog službenika za odnose s javnošću. Što vas je iznenadilo vezano uz taj posao? Neko možda našli ste jednom možda pod većim pritiskom novinara za izjave? Pa da, iznenadilo me dinamika posla. Evo, sad kada pričam već malo o policijskom poslu, dinamika samog posla. Znači, svakodnevno imamo nekakve aktivnosti, nekakve zadaće, jer kao i kriminalitet, kao počinjenje prekršaja, kaznenih djela, to cirkulira u našem društvu svakodnevno i ovo što sam govorio, uvijek moram biti i fizički, ali i psihički, kondicijski spreman na razne upite, na razne odgovore, za radno obavijesti prema javnosti. Ta linija rada, evo, sa poveznica glasnogovorništva i odnosa s javnošću u policijske uprave, sa vama, kako uvijek vole novinari reći, 7. silom, jednostavno ti nekim sinergijskim našim djelovanjem i pristupom nekakvoj situaciji uvijek možemo biti od pomoći društva. Evo. Tako da to je ono što me bilo iznenadilo. Što morate biti psihički i fizički spremni, morate biti dostupni, jer često znamo čuti, odnosno dobiti neku dojavu od građana da se negdje nešto događa. Nazovemo vas ili gospođu Nujić. To zasigurno utječe na vrijeme koje možete možda odvojiti za bavljenje sportom. Pa je, da. Mislim, danas to više nismo ograničeni sa nekakvim telefonima unutar ureda. Evo, danas postoji mobitel i općenito smo mi svakodnevno dostupni. Jedan mobitel više, ali kada znamo da smo od koristi društva ili ako možemo nešto što preventivno, što brzo represivno djelovati da spriječimo nekakvo činjenje prekršaja, kaznenog djela ili slično, nama to uvijek bude drago i nije nam nikakav problem biti od 0 do 24 od pomoći svojim građanima. Evo, spomenuli smo već gospođu Nujić, nama, novinarima, izrazito poznata.
koliko vam je ona olakšala tu tranziciju? Pa naša glasnogovornica Kahata Nujić, ona je već duži niz godina u tome poslu i lako je raditi sa osobom, evo kao i sa svim ovdje mojim prisutnim kolegama s kojima se već duži niz godina poznam, kada čovjek pozna kada je predan svome poslu. Vi kada dolazite kao mlađi iz svijeta mladih policijskih službenika u tako na jednu takvu odgovornu poziciju koja zahtjeva jednu veću razinu i znanja policijskog posla i kriminalistike i zahtjeva od vas svakodnevnu edukaciju. Jer svjesni smo da se mijenjaju i zakoni i pravilnici i uredbe, ali ja moram biti taj izvor informacija za javnost koji će u svakom trenutku moći odgovoriti. Tako da evo, ona ima veliko istrpljenje i drago je bilo što je došao jedan mlađi kolega koji je spreman preuzeti tu odgovornost i želju za radom na takvom jednim poslovima. Ja se isto moram zahvaliti gospođi Nujić na ideji da vas ovdje okupim večeras. Sam posao policijskog službenika za odnose s javnošću mora biti odmjeren nekako. Imate pravila koje morate poštovati u izvještavanju o nekom događaju, nekom prekršaju, nekom zločinu. I onda čitatelji koji čitaju na portalima, slušaju na televiziji ili radiju, pitaju se zašto je to tako strukturirano, mora li to biti tako. Često pitaju zašto ne možemo otkriti ime osumnjičenoga. No, postoje razlozi zašto je to tako. Pa mi ljudi općenito smo onako znatiželjna bića i uvijek u takvim situacijama ćemo površno razmišljati. Naravno, novinari nemaju takav posao da traže ono što volimo često nazivati medijski ekskluziva. Ekskluzivna nekakva vijest. Mi smo taj filter koji će, policajci će odraditi svoj posao, ali ćemo mi biti filter na van da zaštitimo osobe. Jer lako je saznati ime, ali često mi ljudi ne razmišljamo o nekakvim posljedicama koje mogu imati građani, ne znam, ako je neko i počinio prekršaj. Mi ćemo utvrditi da li je imao namjeru, da li je počinio ga iz nehaja, da li možda nije imao namjeru. I upravo mi ćemo biti ti koji ćemo se maksimalno truditi i zaštititi. Jer nešto što se odnosi nekakav prekršaj, kazneno djelo i slično, to je stvar zakonodavstva, suda, policije i počinitelja. I uvijek ćemo biti u zaštiti kako i žrtava, tako i počinitelja. Jer, kažem, to je stvar suda, policije i te osobe, a na van mi ćemo obavijestiti o slučaju, jer možda nekakva takva obavijest, evo, na primjer, prevara, koje se često često događaju našim možda starijim sugrađanima, nekakve razne prevare telefonski, putem interneta, na samoj adresi gdje dolaze pa dođe do nekakve prevare, novčane, otuđeno nešto bude iz kuće i slično. Mi ćemo upravo ići prema obavijestima da se to nešto dogodilo kako bi možda prevenirali i obavijestili naše sugrađane da se mogu biti spremni da se to može danas sutra dogoditi njima. I smatramo onako da ta jedna površna vijest je dovoljna da objavimo ono kada često se susrećemo s tim. Kako samo objavite, ne znam, počinio je 45-godišnjak, zašto ne dajemo inicijale, zašto ne dajemo imena i slično, a to je upravo evo zbog zaštite same te osobe. Je li se teško ili lako naviknuti vidjeti se na portalima, na televiziji, u tjednim izjavama, barem što se tiče redovne presite koja bude ponedjeljkom? Pa, gledajte, ja nekako cijeli moj trkački vijek i cijeli moj taj sportski život i pisanje i knjige i film koji smo napravili uz pomoć mojih prijatelja Smijeli ratnik plakati, nekako sam bio pristupačan medijima i bio sam dio medija. Tako da evo samo sad i u ovom policijskom svom svijetu sam nastavio to naše druženje medijsko, jer uvijek su brodski naši mediji bili korektni i uvijek su podržavali taj moj vid bavljenja i sportom i pisanja i snimanja. I evo sad smo nastavili to korektni taj odnos i evo stvarno nemam što reći na ovoj poziciji sa policijskog gledišta. Mogu reći da onako jedna obostrana ta korektnost i mislim da dobro surađujemo i da ćemo surađivati kako u mom civilnom životu, tako evo i u policijskom. Gospodin Galić, vama isto mediji nisu strani. Spomenuli ste prije emisije. Koliko ste puta bili samo kod nas? Da, bio sam dosta puta. Pa radio sam poslove, znači još nije bilo
ustrojeno radno mjesto, kao što imaju kolegica Nović i kolega, nego sam ja u sklopu svojih radnih mjesta koje sam tada radio, sam donačelnik odsjeka za analitičke poslove. Imao sam između ostalog i odnose s javnošću u mom redovnom zaduženju. I onda kao voditelj ureda načelnika policijske uprave isto sam to radio i jednostavno to je bilo, tako sam to podrazumijevao, jednostavno sam to radio i to je bilo moje opis radnog mjesta, svi su od mene to očekivali. Bio sam ovdje i kad se otvarala televizija, baš je to je, ne znam, tako, jedan dio života. Spomenuli ste ranije i ovaj kriminalistički roman Epidaurus, da je nastao za vrijeme vaše mirovne misije Ujedinjenih naroda na Cipru. Kako je rekao krenula inspiracija za tim? Rekli ste poveznice su neke bile između Hrvatske i Cipra, no kako se došlo do neke glavne priče koja je vodila na taj roman? Pa glavna priča, znači, knjiga povezuje Domovinski rat, dva dečka u specijalnoj policiji koji su na terenu kod Cavtata, jedan događaj koji se u vrlo sličnom obliku i dogodio. Kad se dogodio, povezuje tog svetog Hilariona, činjenicu da je bio živio kod Cavtata, niko ne zna točno gdje je, ne bio pustinjak, da je otišao kad je bio veliki potres, koji je potresao, digao kretu, ne znam koliko metara iz mora. Niko ne zna zašto je on otišao. I jednostavno to je meni bio jedan fini scenario za malo splest tu radnju i tako sam i napravio. To je sad... Kada je riječ o pisanju, obično znamo reći, ima li tu ičega autobiografskog? Ima dosta. Kažu da je, ko god čitao knjigu, da je glavni lik knjige, iako to nisam tako doživio, neka zbrojeno i podijeljeno s dva, mene i mog brata. Sad, ja to nisam tako doživio, nisam s tom namjerom pisao, ali normalno da čovjek kad piše u knjigu ili bilo koji rad unosi dio sebe, dio svojih znanja, a općenito svog načina razmišljanja. I kad to netko sa strane gleda, prepozna. To je normalno. Je li vas možda iznenadila možda zainteresiranost medija, s obzirom sad kad ste izdali ovu zbirku poezije, s obzirom na promocije, odjednom ste isto počeli vidjeti svoje ime na portalima, u novinama? Malo me iznenadila ta povećana zainteresiranost, jel? Možda je malo povezano s tim upravo što sam policijski službenik. Pa je to, akcent je više stavljen na to nego na samu knjigu. Ali u svakom slučaju to je dobra reklama. Vidi se da i mi radimo nešto, da pišemo, da smo prisutni tu. Jel? I kao hrvatski branitelji i kao policajci. Jel? Evo, spomenuli ste 15. će biti i u Slavonskom Brodu promocija. Evo, što možemo tu očekivati? Pa 15.3. u 18 sati će biti u gradskoj knjižnici. Tu će biti moji gosti koji su bili u Zagrebu i u Novoj Gradiški. Znači, pjesnik Enes Kišević, on će govoriti moje stihove. On je sudjelovao i u stvaranju ove knjige, znači pisao je pogovor. Biće akademski glumac Zvonko Novosel i Tomislav Užarević, pjevač. Oni će biti moji gosti, tako da će biti jedan jako lijep program i svi oni koji nisu bili u Novoj Gradiški, Gradišćani koji nisu bili ili Brođani, evo sad mogu doći u Slavonski Brod na ovu promociju. I poslušati. I poslušati to, kako će to izgledati. Evo, imate li možda neku neispunjenu želju odvesti nekakav maraton, istražati neku dionicu, otplivati neku dužinu? Što vas sad motivira za danji rad? Pa ne znam, možda da ponovo imam 100 kila kao nekad. Šalim se naravno. Sigurno će to u budućnosti biti jedan od triatlona. Obići cijelu Hrvatsku, svaki kutak naše lijepe domovine, biciklom, tako nešto. Sa suprukom, sa djecom. Svakako Hrvatska pruža puno mogućnosti. Ne treba ići nikud van, imamo mi jako lijepi ovdje dijelova za pogled. Da, gospodine Šimić, aktualan je natječaj za upis polaznica u program srednjoškolskog obrazovanja, odraslih zanimanje policajac, policajka. Možete reći što je to što mladu osobu drži u policijskom sustavu i što bi poručili mladima
kojima postoji želja da postanu hrvatski policajac? Isplati li se ostati dosljedan svojim snovima i postati hrvatski policajac? Pa evo, kao što su kolege spomenuli, da je njih nosila ta nekakva želja i poriv da postanu hrvatski policajci i da stanu na branik svoje domovine. Ja uvijek volim reći da ovo nije samo posao i da to jednostavno mora biti poziv. Jer svi ovi amblem koji mi nosimo na rukavu, to je jedan onako čast, stvar ponosa, ali i odgovornost prema društvu. Jer svi znamo povijesne činjenice i što je značio taj amblem u Domovinskom ratu i stvaranju Republike Hrvatske. Ja mislim da se isplati biti dosljedan svojim snovima, ali to moraju biti onako, da slikovito kažem, čistokrvan san. Da vi želite doista biti hrvatski policajac, da vas ne mogu omesti nekakve stvari koje poremetiti to vaše želju da budete hrvatski policajac. To nije samo posao, to je nešto više, to je ljubav prema odori i jednostavno želja da budete u službi svoje domovine i svojih građana 24 sata dnevno. Koliko je teško postati policajac? Koji su neki uvjeti ako je neko zainteresiran? Pa ako je neko od naših gledatelja zainteresiran, prvotno opet može ponovno se obratiti našoj policijskoj upravi, glasnogovornik Katin Ujić ili meni. Naši dostupni su telefoni na internet stranicama gdje možemo porazgovarati o samom natječaju i sve što ih zanima. Polaznici i oni koji se prijave na natječaj ne smiju biti stariji od 28 godina. Moraju zadovoljiti nekakve psihofizičke kriterije koji su potrebni za policijskog službenika danas, sutra kad postanu. A sama školovanje za policajce postoje nekakve dijelovi, znači gdje se pohađa škola, edukativne nekakve radionice, praktične radionice, gdje se drže razna predavanja koji ćemo danas sutra biti potrebni u policijskom poslu, ali isto tako imamo ponovo ono što je neizbježno u policijskom poslu, a to je dobra fizička pripremljenost. Evo, biti dio policije sigurno je velika odgovornost, pogotovo kad istupate ovako javno s nečim što nije vezano u samu policiju. Nekako želite možda osvijetliti ili na najbolji način prikazati svoju službu. Pa dobro, ali ne bih to baš tako koncipirao. Znači, meni je ovo lakše nego... Znači, ovdje nisam sputan ničim. Znači, mogu govoriti iskreno svoje stvari. Znači, stvari koje su produkt mene. Kad pričamo, i kolega i ja znamo, kad pričamo o kaznenim djelima, o prekršajima, o nekoj pojavi koja se događa, tad moramo biti svjesni toga da ne možemo preskočiti neke odredbe propisane zakonom o kaznenom postupku. I svaka riječ će biti analizirana. Svaka riječ će biti. Svaka riječ će biti analizirana i to izlazi javno na portale i tad nas razvlače nekad kao žvake. Baš riječi se drugačije važu. Ovo je, znači ovdje, ja ovo shvaćam kao jedan neobavezan razgovor o stvarima koje mi radimo, koje su dio nas, koje imaju veze s poslom zato što to radimo dok radimo taj posao koji radimo. Međutim, vrlo malo, dobro, možda moj roman koji kriminalistički ima doticaja s policijom jer mora imati. To je svijet i polusvijet kakvim se mi bavimo. Što sam rekao već, meni je zato vjerojatno bilo lakše pisati takvu knjigu. Ali u principu poezija općenito je vrlo malo doticaja s policijom ima. Rekli ste, stalno nešto pišete, imate dosta toga neobjavljenoga, ali možda u planu nešto objaviti, nešto što ste možda sad počeli pisati, nešto što je u nastajanju? Pa nije u planu ništa za objaviti, rekao sam već razlog, nemam konkretan plan. Možda kad ode u mirovinu, a već se vidi po meni da sam vrlo blizu toga, tako da možda onda, ne znam. U svakom slučaju, kažem, kako stvari stoje u našem tržištu, možda s ovim pristupom kao što kolega ima multimedijski, ne znam, možda da, već sam napisao i preveo knjigu Epidaurus na engleski, možda je objavim kao online, pa onda možda na te neke vidove. Proširite publiku. A vama, što je u planu nakon ove promocije? Meni je u planu sad, još je ovo svježe, pa mogu reći da mi je samo u planu. Znači, iduća knjiga bi bila zbirka pripovedaka. Da, sigurno nećemo čekati ko među prve dvije. Nadam se da neće biti 35 godina. Da.
Evo, za kraj možda, spomenuli smo natječaj taj za mlade policajce, možda vi, gospodine Holjavac, što je vas potaknulo da biti policajac i kome biste li preporučili mladima? Svakako bih preporučio, to je jedno lijepo zanimanje. Mene je potaknuo Domovinski rat, to je jedna sasvim druga priča. Ja sam možda malo drugčiji tip policajaca, ja sam više nekakav vojnik u policiji, ali svakako današnje zanimanje policajaca je jako zanimljivo i donosi puno lijepoga. Puno više lijepoga. Dobro je biti policajac. Što uči nekako mlade, ta neka struktura policije, nekoj disciplini? Tako je, da. Učite životu. Disciplini i vrijednostima. Gospodine Šimić, spomenuli ste vi ranije, znači to je dokumentarni film, autobiografski, pod nazivom Smije li ratnik plakati. On je sam po sebi otvorio nekako vrata da i sam poster za film, da postoje dvije strane možda svake priče i pitanje je smije li ratnik plakati? Pa da, namjerno sam išao sa tim zanimljivim nazivom filma Smije li ratnik plakati, jer onako možda i građani me poznaju po tom mom trčanju ili po natjecaju najspremniji pripadnik oružanih snaga na kojem sam nastupio 3 puta i onda svi možda gledaju me, mi uvijek takvi smo ljudi, uvijek volimo nekoga etiketirati i onda se ja možda etiketiram kao policajac, on je nekakav zakonski u jednom kolosijeku gdje on samo misli na svoj posao, možda nema tu neku svoju emotivnu stranu i slično. I onda kako taj smo film napravili o tom ultramaraton 350 km, jer današnji mladi samo onako će posvetiti pažnju i fokusirati se nešto što je megalomanski. I onda možda da sam istrčao 10 km i snimio svoju životnu priču o odrastanje bez oca koji je poginuo u Domovinskom ratu, da postane hrvatski policajac, pa da se ide na školovanje, pa odrastanje bez oca uz majku i slično, možda ne bi primijetili. Ali kad se radilo 350 km, onako to je intrigiralo mlade, pa da idem vidjeti kako je taj, po navodnici reći, lužak trčao 350 km. I onda smo išli sa plakatom gdje je pola mog lica bilo fotografirano kao policajac, a pola kao svakodnevni trkač. I stoji naziv Smije li ratnik plakat. Naravno da mi smijemo i ja sam na kraju filma isto rekao jednu rečenicu da smije ratnik plakat jer ponekad suze ratnikova snaga. Tako da policijski službenici su u svakodnevnom životu i očevi, i majke, i roditelji, i braća, i sestre i jednostavno kada se to dvoje skupi možemo reći da smo mi u današnjem svijetu ratnici. Evo, uz vašu četvoricu puno je više policajaca koji imaju taj hobi koji im pomaže u svakodnevnom životu, odnosno koji im oduzima dio slobodnog života, slobodnog vremena. Stvarno, s čim se sve može baviti policajac u slobodno vrijeme neograničeno je, kao i za većinu ljudi. Da, mi imamo stvarno puno kolega koje možda i susretnete na cesti, a ne znate da su policijski službenici. Evo imamo Marina Lipovca, on je isto ovako jedan mlađi policajac, novije generacija koji je došao, radi u našoj policijskoj postaji. Čovjek se bavi kajakom, sada je trenutno na pripremama u Metkoviću. Evo, on je jedan od ljudi koji dolaze, koji su vrhunski sportaši i od onih ljudi koji možda ne voli pričati, ali njegovi rezultati sve o tome govore. Tako imamo i pjesnika, i slikara, imamo ljudi koji se bave fotografijom, sportaša, da ne pričamo o nekakvim svakodnevnim rekreacijama, turnirima, košarkaškim, nogometnim i slično. Svako ima nekakav taj svoj hobi s kojim je dio našeg svakodnevnog društva. Postoji li možda mit da policajci su onako strogi, ozbiljni, ali većina nas koji znamo policajci u privatnom životu vidimo i tu drugu stranu? To nije isto, mi moramo biti zbog posla. Znači ja kao načelnik postaje sad ne mogu sebi dozvoliti pokazivati previše emocije, jer u nekoj stresnoj situaciji svi građani od nas očekuju da su mi ti koji su smireni, koji vodimo situaciju, koji postupamo sukladno najboljem što se može tad napraviti. Međutim, i u ratu, i poslije rata, toliko tragedije mi vidimo, toliko stresnih situacija. Ne vjerujem da postoji policajac koji nekad nije, koji jedva su spregnuo suze. Znači, kad vidite
tragediju kad vidite nešto što i kad morate nekome reći nešto što je problem, to je gutajuća knedla. Bez obzira na sve. Evo, kolege su ovdje svi skupa. Teško je neke stvari čovjek slomi u sobi. Morate biti iznad situacije. A onda kad ostanete sami, lomi to. Možemo poručiti možda i onim policajcima koji imaju neki skriveni talent, skriveni hobi da se isplati svakako javno djelovati. Da. Evo, hvala mojim gostima na večerašnjoj emisiji, u jednom ugodnom razgovoru, da upoznamo naše policijske snage u jednom drugom kontekstu. Hvala vam i sretno sa svim aktivnostima u budućnosti. Hvala i našim gledateljima što su i ovoga utorka bili uz emisiju Klopka. Mi se vidimo ponovno za 7 dana. Do tada, doviđenja.